Takođe, ono što je važno napomenuti jeste da će se u školama koje naravno imaju uslove za to provoditi i usluga produženog boravka koja je i do sada bila, naravno poštujući sve mjere, a prema informaciji Instituta za javno zdravstvo, sve predškolske ustanove, a samim tim i produženi boravak u školi, sutra će primjenjivati novu mjeru, a to je da od dosadašnjih 15 djece u grupi, od sutra, dakle 1. septembra, moći će da li u vaspitnoj grupi u vrtićima ili u produženom boravku da boravi 20 djece. Dakle, u skladu s tim, odlukom instituta, isto će moći da i primjenjuju osnovne škole u skladu, naravno, sa svim propisanim mjerama instituta.